Slušate program Kroz sveto pismo. Prva Petrova poslanica, poglavlje 2, od 5. do 12. stiha. Dragi prijatelji, nastavljamo naše proučavanje i govorimo o Isusu kao kamenu, stijeni na kojoj je crkva izgrađena. Sjećate se, Petar je bio onaj kome je bilo rečeno. Isus mu je zbog njegovog ispovijedanja rekao sljedeće: ti si samo mali kamenčić, ali na tom kamenu, to jest stijeni, ću sagraditi svoju crkvu. Ali ne na Petrovom priznanju, nego na njemu samome, na Gospodu Isusu. On je taj glavni kamen, ta stijena. Petar je to tako shvatio i ovdje kaže, baš kao što smo vidjeli i prošli put. I sami se kao živo kamenje ugrađujte u duhovni hram za sveto svećenstvo, da prinosite duhovne žrtve koje su ugodne Bogu po Isusu Kristu. Kada se nanovo rodiš kao dijete Božje, ti si kamen koji je stavljen i ugrađen u ovu Božju zgradu. To je ono o čemu je Pavle govorio u Efežanima, u 2. poglavlju u 20. stihu. Nazidani na temelju apostola i proroka, a ugaoni je kamen sam Krist Isus. Na njemu je sva građevina složena i raste u sveti hram u Gospodinu. Na njemu se i vi izgrađujete u Božje boravište u duhu. Dakle, ono što se danas događa jeste da Bog gradi hram. To je živi hram i on uzima one od nas koji su grešnici, ali koji dolaze njemu. Baš kao što je to rekao u Mateju. Ko padne na ovaj kamen, razbit će se. Na koga on padne, satrče ga. Pogledajte Mateja 21:44. Kada padnete na njega, to znači da u svome grijehu dođete njemu takvi kakvi jeste i prihvatite njega kao spasitelja. Tada ste postavljeni na taj temelj, za koji Pavle kaže da nema drugog temelja. I tada možete graditi na njemu. Taj temelj je tu i mi postajemo živo kamenje na tom temelju. Dalje Petar u 6. stihu kaže sljedeće: zato stoji u pismu: evo stavljam na Sionu ugaoni, izabrani i dragocjeni kamen. Tko vjeruje u njega, neće se posramiti. Ovo je citat iz knjige proroka Izaije 28:16. Zato ovako veli svemogući Gospodin: evo, ja stavljam temeljni kamen u Sionu, prokušan kamen, skupocjen ugaoni kamen, što drži najčvršće. Tko vjeruje, neće uzmaknuti. Taj kamen je Krist i ja mislim da je to veoma jasno u Božjoj riječi. Petar nastavlja u 7. stihu sljedećim riječima: vama dakle koji vjerujete čast je, onima koji ne vjeruju on je kamen koji odbaciše graditelji, koji postade kamen ugaoni, kamen spoticanja i stijena sablazni. Bolji prevod bi bio, dakle, za vas koji vjerujete, on je dragocjen. Krist je taj koji je dragocjen. Ovaj veliki ribar, Petar, on koristi riječ dragocjen, riječ koju koristi i ona žena koju sam prije spomenuo. To je riječ koju njih dvoje koriste u svom vokabularu. Petar, kada govori o Kristu ili njegovoj krvi, ili kada na bilo koji način govori o Isusu, koristi riječ dragocjen. Onima koji ne vjeruju, on je kamen koji odbaciše graditelji. Ova riječ doslovno znači odbaciti. Taj je kamen postao kamen ugaoni, kamen spoticanja i stijena sablazni. Na nj se spotiču jer ne vjeruju riječima na šta su i određeni. Ovo je veoma važan odlomak u Svetom pismu. Jasno daje do znanja da je Krist ili stepenica za vas ili je kamen spoticanja. On je predstavljen u Božjoj riječi i postao je kamen spoticanja mnogima. Ono što pokušavam reći jeste sljedeće. Tragedija današnjeg svijeta je u tome što slavi rođenje malog djeteta,
a odbacuje svrhu dolaska tog malog djeteta na ovaj svijet. Svrha je bila da umre na križu kako biste se vi mogli spasiti. Postoji tradicija na kojoj se temelji ovaj odlomak, kako ovaj u Novom Zavjetu, tako i onaj odlomak koji je povezan s njim, a nalazi se u psalmima. U psalmu 118 u 22. stihu piše sljedeće: kamen koji odbaciše graditelji postade zaglavni kamen. Postoji predaja o periodu kada se gradio hram u Jerusalemu. Sjetite se Hirama, kralja Tira. Njegovi ljudi su klesali kamenje i slali su ga u Jerusalem. Pojavio se jedan veliki, lijep kamen koji nisu mogli nigdje uklopiti, pa su ga jednostavno ostavili sa strane. Onda je stizalo i drugo kamenje i oni bi ga postavljali na mjesto. Nadam se da se sjećate da je sve to bilo učinjeno i da je svo to kamenje bilo postavljeno na svoje mjesto bez zvuka čekića. Kada su sagradili hram, poslali su poruku i rekli su: pošaljite nam ugaoni kamen. Imali su mjesto za njega, ali nisu imali i sam kamen. Oni za onaj jedan kamen nisu mogli pronaći mjesto, pa su ga jednostavno gurnuli s vrha brda i zaboravili na njega. A onda im je stigao odgovor na njihov zahtjev: pa mi smo vam taj kamen poslali odavno. Oni su se onda sjetili: pa to je onaj kamen koji smo gurnuli sa strane. Dakle, morali su sići i uz veliki trud vratiti kamen na vrh brda. On se savršeno uklopio na svoje mjesto. Na toj tradiciji je očigledno napisan ovaj stih iz Svetog pisma: kamen koji odbaciše graditelji postade zaglavni kamen. Definitivno je to slika Kristovog dolaska na ovaj svijet. Njega su odbacili njegovi sunarodnjaci. K svojima dođe i njegovi ga ne primiše. Ivan 1.11. Ali ne samo da su ga odbacili njegovi sunarodnjaci i savremenici, već i vi i ja danas živimo u svijetu koji također odbacuje Krista. Ne znam kako je u vašem gradu, ali znam da u mom gradu obilježavamo Božić, ali smo odbacili Isusa Krista. Za mene je to veoma licemjerno, odbaciti ga, a ipak slaviti njegov rođendan. On je i danas za nas ljude, ili stepenica, ili kamen spoticanja. Sada u 9. stihu dolazimo do ovog prekrasnog dijela Svetog pisma. On otkriva da kršćanin treba živjeti život koji je usaglašen sa njegovim položajem u Kristu. Dok ne živimo takav život, mi ne doživljavamo normalan kršćanski život. On ovdje kaže nekoliko prekrasnih stvari o nama i to su darovi za vas. Ja bih samo želio skrenuti vašu pažnju na činjenicu da Bog ima ove darove i za vas danas. Dozvolite mi da sada pročitam 9. stih, a ovdje ih ima mnogo koji se odnose na vas. A vi ste izabrani rod, kraljevsko svećenstvo, sveti narod. To znači njegov narod, Božji narod. Puk dobitka, da objavljujete slavna djela onoga koji vas pozva iz tame k svojem divnome svjetlu. Ovdje nam je rečeno nekoliko stvari. Prvo, izabrani rod. Drugo, kraljevsko svećenstvo. Treće, sveti narod. I četvrto, puk dobitka. Božji narod ne bi trebali biti čudaci ili luđaci. Neki ljudi misle da to treba biti neki poseban ili osobit narod, ali to znači da je to njegov narod. Sada ćemo se kratko osvrnuti na ove 4 pomenute stvari, jer su nam danas veoma važne. Petar na prvom mjestu kaže da ste izabrani rod, to jest izabrani narod. Ako se vratimo nazad u Stari Zavjet, vidimo tamo da je Bog izabrao Izrael kao svoj narod. I u pismu imate 2 izabrane grupe ljudi. Izrael se naziva izabranim narodom, a i crkva se također naziva izabranim narodom. Dakle, postoje te 2 grupe. Ovo je ono što Petar govori svojim sunarodnjacima. Kao što smo već ranije rekli, ovo je napisano dijaspori, Jevrejima raspršenim po Rimskom carstvu,
pa čak i šire. Petar im kaže, vi ste sada došljaci, raspršeni ste i sigurno ne izgledate kao izabrani rod, ali vi ste došli Kristu i vi sada jeste izabrani rod. Vi ste izabrani narod, baš kao što su to bila Abrahamova djeca. Sjećate se, Bog je izabrao jednog čovjeka i od njega je stvorio narod, a taj je narod podbacio. Ono što je važno jeste da su sada crkvi dani ključevi kraljevstva nebeskog. Mi danas trebamo širiti evanđelje jer je crkva izabrana. Ta čast je sada dodijeljena vjernicima. I Bog vam je danas dodijelio jednu predivnu medalju i na njoj piše: vi ste izabrani narod, vi ste izabrani naraštaj. Neki danas uzalud pokušavaju poistovjetiti određene narode na ovoj zemlji sa 10 izgubljenih izraelskih plemena. Romi se poistovjećuju s njima, Mormoni također, zatim Adventisti, neka britansko-izraelska grupa i ko zna još ko. Želim vam reći sljedeće. Ako biste mogli dokazati da su Engleska i Amerika potomci 10 izgubljenih plemena, šta biste time dokazali? Bog je privremeno odvojio narod Izraela, ali i danas Bog čini nešto novo. Iz svakog jezika i naroda Bog poziva izabrani narod, odabranu generaciju i od Jevreja i od pogana. Oni su u crkvi dovedeni u novi odnos sa Bogom. I vi i ja smo došli njemu, ali on kaže da je izabrao nas. Najdivnija stvar u vezi s tim jeste da je Isus izabrao mene i izabrao je vas. Mislim da je jedna od najdivnijih stvari koje je Isus rekao svojim apostolima sljedeća izjava: ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas. Ivan 15:16. Prijatelj, to je predivno. Ja ne želim sada pokazati nepoštovanje, ali ako je on izabrao mene, onda je on i odgovoran. Odgovornost je njegova, jer ja pripadam njemu. Kako je divno imati njega kao svog Gospoda i znati da je on izabrao nas. Drugo što nam je rečeno u stihu koji obrađujemo jeste da smo kraljevsko svećenstvo. Šta Petar misli pod kraljevskim svećenstvom? Još u Starom Zavjetu Bog je prije svega izabrao cijeli narod Izraela da budu svećenici. I ja vjerujem da će i u 1000-godišnjem kraljevstvu oni biti svećenici ovdje na ovoj zemlji, cijeli narod. Međutim, oni su sagriješili i onda je Bog izabrao jedno pleme iz tog naroda da oni budu svećenici. Danas na ovoj zemlji nema svećenstva koje Bog priznaje osim jednog. Postoji svećenstvo, ali svaki vjernik je svećenik. Prije izvjesnog vremena govorio sam u našem nedeljnom programu, a moja tema je bila: vi ste katolički svećenik. I ja sam katolički svećenik. Katolik znači sveopšti. Stoga je svaki vjernik svećenik. Mi kao svećenici imamo pristup Bogu. Ovdje nam je to rekao Petar. On je rekao i meni da sam član kraljevskog svećenstva. Ja sam dijete kralja. Ja sada pripadam Kristu. Kako je to predivan dar. Imamo pristup Bogu. Danas možemo ući u svetinju nad svetinjama. Malo kasnije u ovoj poslanici ćemo pročitati: jer su Gospodinove oči upravljene na pravednike i njegove uši slušaju njihovu molitvu. Pogledajte Psalam 34:15. I danas su vrata širom otvorena za širenje Božje riječi. I nadam se da ste i vi danas uključeni u neku službu širenja Božje riječi. Treća stvar koja nam je rečena u ovom stihu koji obrađujemo jeste da smo sveti narod. Izrael nikada nije bio svet narod po svom ponašanju. Isto se može reći i za crkvu. Nikada nije bila sveta u svom ponašanju. Neuspjeh Izraela je očigledan. Neuspjeh crkve je užasan. Ali ipak mi smo sveti zbog našeg odnosa s njim. On je učinjen našom pravednošću. Krist je naša pravednost.
ukoliko možete stajati pred Bogom, to ne zavisi od vas, već od Krista. Ja ne mogu zamisliti ništa divnije od toga, da danas stojim potpun i cjelovit u njemu. Kako je divno biti član svetog naroda. To je novi narod koji danas postoji u svijetu. Na kraju ovog stiha koji obrađujemo, Petar spominje činjenicu da smo poseban narod ili njegov vlastiti narod. Ja mislim da je to veoma važno. To zapravo znači narod koji je on stekao, narod koji je Božje vlasništvo. Mi pripadamo njemu. Ne samo da postoji jedan novi narod na ovom svijetu, već postoji jedan poseban narod, to jest narod koji pripada njemu. Ne znam zašto mi se čini da je to nešto čega se mnogi ljudi boje. To ne znači da mi moramo biti neobični u ponašanju ili se čudno ponašati. Mi pripadamo njemu, njegovom vlastitom narodu, i to je nešto što je njegovo. To je poput mladića koji potraži posao, dobije ga i po prvi put počne zarađivati novac. Dotada mu je njegov otac davao džeparac, ali sada novac pripada njemu. Ovo je nešto za što je radio i to je njegovo. Tako je Krist učinio svoje djelo otkupljenja. Prolio je svoju krv kao što smo već vidjeli u ovoj poslanici. On sada ima svoj narod. Da li se sjećate da se molio za one koji su njegovi u svojoj velikosvećeničkoj molitvi u 17. poglavlju Evanđelja po Ivanu? Tada je rekao: sve što meni daje Otac k meni će doći i onoga koji dolazi k meni neću istjerati. Ivan 6.37. Pogledajte također Ivana 17.6. Bog poziva svoje. Dragi prijatelji, on danas poziva i vas. On danas poziva svaki narod i svaku rasu. Nije važno kom narodu i kojoj rasi pripadate. Pozvani ste da postanete jedan poseban, predivan, odabrani narod i kraljevsko svećenstvo. Ne da nosite posebnu odjeću i recitujete neke rituale, već da budete svećenstvo koje ima pristup Bogu i pripada novom narodu. Pripadate jednom novom narodu, toj velikoj zajednici vjernika iz svakog naroda. Blago narodu kome je Gospod Bog njegov. Psalam 144.15. A mi, tvoj narod, ovce paše tvoje, zahvaljivat ćemo ti dovijeka, od koljena do koljena navješćivat ćemo tvoju slavu. Psalam 79.13. Gospod okružuje svoj narod od sada i dovijeka. Psalam 125.2. Za opačine mojega naroda bio je na smrt pogođen. Izaja 53.8. Imam još jedan stih. Zato je i Isus trpio izvan vrata, da posveti narod svojom krvlju. Hebrejima 13.12. Kako je divno, kako je samo divno imati takvog velikog svećenika kakvog mi imamo danas. To su predivne stvari koje nam je on darovao. Dalje Petar kaže: vi nekoć niste bili narod, a sada i jeste narod Božji. Nismo pripadali Bogu, bili smo daleko od njega. Nekoć ste bili nemili Bogu, a sada ste mili. Dragi prijatelji, postoji jedan dar koji ne želite propustiti. Naziv tog dara, to jest njegovo ime, je napisano na kutiji i glasi milosrđe. To je velika kutija. Bog je bogat milosrđem. Ima milosrđa u izobilju. Ukoliko vam danas nešto zatreba, možete se obratiti njemu. On će vam to dati, jer on je milosrdan. Želi vas spasiti. Želi vam pomoći. Želi vas uzdignuti. Kako je to predivno. Zatim, ovdje u 11. stihu nam je rečeno sljedeće: ljubljeni, opominjem vas kao došljake i putnike da se suzdržavate od tjelesnih želja koje vojuju protiv duše. Dijete Božje treba hvaliti i slaviti Boga. Na koji način? Pjevajući božićne pjesme? Ne, dragi moji prijatelji,
ne samo na taj način. Možete to činiti i na takav način, ali to možete činiti tako što nećete upražnjavati tjelesne želje. Ranije smo već govorili o tim dijelima tijela, o zlobi i licemjerju. Mi Boga slavimo i hvalimo i svojim stavom i poznavanjem njegove riječi. To je način na koji to pokazujemo. Zatim, Petar dalje kaže: vladajte se dobro među poganima, da bi oni koji vas sada kleveću kao zločince, vidjevši vaša dobra djela, slavili Boga u dan pohođenja. Neka danas naši životi odražavaju nešto od ovog slavnog, divnog evanđelja koje imamo i neka slave i hvale našeg divnog Spasitelja. Slušali ste emisiju Kroz sveto pismo. Možete nas slušati i na našem YouTube kanalu, putem mobilne aplikacije, te na svim glavnim podcast platformama kao što su Google, Apple i Spotify. Ako vam se naši programi dopadaju, preporučite ih i podijelite s drugima. Budite slobodni da ostavite svoj komentar ili nam pišite na našu e-mail adresu krozsvetopismo.bih@gmail.com. Zapratite našu stranicu Kroz sveto pismo BiH na Facebooku i na Instagramu. Emisije iz ove serije možete pronaći na našoj stranici ttb.twr.org.